usporedio Njegoša i Heraklita, grčkog filozofa, izvukao sam tu dijalektiku iz Njegoševog dijela koja na neki način odudara od kršćanske dogme, a s obzirom da je on bio svećenik pravoslavne crkve, ta je činjenica i danas izazovna i zanimljiva kada se proučava Njegoševo djelo. Vi znate, u crkvi, Bogorodičnog hrama, u Prčnju, da ima zanimljivo, ja sam bar zamijetio kad sam nedavno bio i bista statu, odnosno od Štrosmera. I Njegoša. Da. Zato što je bivši župnik za vreme Kraljevine Jugoslavije Niko Luković bio zanesen jugointegralističkom idejom i smatrao je da će nakon stvaranja te države poteći med i mlijeko i Hrvatima u Puki Kotorskoj biti puno bolje, lakši život, sve bolje i jednostavnije nego pod Austro-Ugarskom. Onda u ime te ideje, kad je sagradio novu crkvu prekrasnu, u njoj ima mnogo slika i skulptura koje je dao izraditi slikarima i kiparima iz Srbije, Crne Gore i Hrvatske, a ispred crkve, kao vizuelni znak upravo te svoje jugoslavenske ideje, stavio je pored svećenika, pored svetaca i nekoliko lica i likova iz pravoslavne crkve, od ima i Njegoša. I mislim da je to jedini slučaj katoličkih crkava u Hrvata da imaju bistu jednog pravoslavnog biskupa u svome dvorištu. Doista, spunjujuće. A i knjigu je napisao Prčan monografiju u kojoj ni riječi ne spominje Hrvate, kako ne bi iritirao, vjerojatno je tako osjećao Srbe i Crnogorce, koja je lani objavljena u 2 ponovljena izdanja, jedno u Beogradu, a jedno u Kotoru, i gdje se upravo sa tom činjenicom da on ne otkriva identitet hrvatskog življa u Prčnju manipulira kao da Hrvata zapravo nikada tamo i bilo nije. To je primjer odgovornosti autora za jedno djelo, jer ono nadživljuje autora, a potom oni čitatelji koji ne znaju u kojem je vremenu živio, što je želio, zašto je tako postupio autor, jednostavno razmišljaju na drugačiji način i mogu donijeti potpuno krive zaključke i mogu manipulirati sa djelom. A što mislite, zašto od Vajkada, ono što ste i nedavno i promociju u Pilaru rekli, spomenice, koda je ime hrvatskog kužno, koda ja doista, možda rijetko gdje u povijesti, ali možda ja doista vjerujem na planetarnoj razini da ne postoji narod koji se stidi svog vlastitog imena. Zašto je to kod nas? Da li to doista ima veze s onom famoznom kletvom Dmitra Zvonimira ili pak, otkud to u hrvatskom genu? Nema veze niti sa kletvom kralja Dmitra Zvonimira, niti sa genima, nego rezultat je socijalno-političkih razvoja u kojima je kroz povijest jedan narod živio. Imate slučaj sličan i još drastičniji sa ukrajinskim narodom koji je 10 puta brojniji od hrvatskoga. Isti se javlja problem i kod njih sa tom autocenzurom kada je riječ o etnonimu ili strahom od etnonima. Pa u Hrvatskoj, ako se ne zna povijest, jasno, onda je to teže shvatljivo, ali nakon gubitka države, onaj dio Hrvatske koji je bio pod Venecijom, rado ti ljudi koji su htjeli doživjeti socijalnu promociju, govorimo o etničkoj eliti, ne o običnom čovjeku, morali su zapravo potiskivati nacionalno ime, pa onda zbog vlasti koje su lakše prihvaćene, ako on se rekao da je Slaven, Juži Slavenen, Dalmatinac, nego nacionalno opredeljen. Pa to je bilo u sjevernoj Hrvatskoj gdje su u ime Mađaronaca isto tako činili, pa i Austrijanci su u vezi toga bili vrlo grubi. Ne zaboravimo da su Zrinski i Frankopani nakon 1671. sve do 1917. bili na crnoj listi, da se njihovo ime nije htjelo spominjati i cjelokupna hrvatska priča vezana uz povijest njihove obitelji i njihovu žrtvu nije se smjela pričati, a ono što se je pisalo i govorilo bilo je samo protiv toga. A onda kad je došla i prva i druga Jugoslavija, taj rat sa etnonimom je zaoštren, pa imate paradoksalne situacije
da su ljudi u prvoj Jugoslaviji jedno vrijeme za sebe morali govoriti, ako su oni željeli doživjeti promociju, da su Srbo-Hrvati. Pa onda jezik je srpsko-hrvatsko-slovenački, pa onda oni su iza toga Jugoslaveni. Uglavnom, sve je činjeno da se potiranjem etnonima zapravo uguši nacionalni identitet. A kod manjina to je dovedeno do apsurda jer oni su nemoćni. Posebno mala i arhipelaški locirana manjina, kao što su Hrvati u Boki Kotorskoj, a smatramo je Herceg Novoga pa do Bara, da bi opstali, da ih ne bi maltretirale državne vlasti, da bi mogli doživjeti uspon u karijeri, u socijalnoj ljestvici, jasno bježali su od etnonima u lokalni naziv Bokelji ili kao Don Niko Luković, mi smo Jugoslaveni, ili pa onda niko nas neće dirati i bit će nam život lakši. To je veliko nasilje zapravo nad etničkom zajednicom i na taj način manjina se asimilira. Osim kod Hrvata u Boki Kotorskoj, imamo nešto slično kod Hrvata u Bačkoj, gdje su u strahu od velikosrpskog pritiska hrvatsko ime zamjenjivali lokalnim ili subetnonimom Bunjevci. I sad kod manjina javlja se ta dva fenomena za koje šira javnost malo znade. Etnonim i subetnonim. Tamo gdje nisu smjeli etnonimski se izraziti, naši ljudi koriste subetnonim, koji je rezultat povijesnog nasljeđa ili regionalne pripadnosti. Pa imate kod Hrvata u Bačkoj subetonim Bunjevci, koji im je zamijenio hrvatsko ime ili postao sinonim jedno za drugo. I sad to je pružilo mogućnost države većinskog naroda da kaže, ne, vi niste Hrvati, vi ste Bunjevci, pa vi koristite se imenom Bunjevci. Čemu će vam onda još i uz to i hrvatski etnonim? Ili imate u Mađarskoj tako Hrvati Toti, Raci, Šokci, Dalmatini, ili imate kod Mađara Sekeji u Erdeju, dakle Rumuni su nazivali Mađare u Erdeju Sekeji, ili skoro veći dio ukrajinskog naroda su Rusi prisilili da se naziva Malorusima, a svoj jezik nazivaju maloruskim i tako dalje. Dakle, to je rezultat toga i kod naših Hrvata u Boki Kotorskoj, a onda ostaje taj refleks, što sam rekao na toj promociji i danas, kad više ne bi trebalo biti straha od etnonima i kada je netko to nazvao patološkom autocenzurom, iako je ta riječ gruba, ali ima nešto u tome. Neki refleks je ostao kroz generacije, neki strah od etnonima, nikad se ne zna, ljudi kažu, što ti može donijeti dan, a što noć, pa bolje da ne ističemo. I zbog toga, jedan od razloga, ja mislim da je i takva demografska situacija u Kotorskoj biskupiji, da su svedeni na mali broj, i recimo da u Tivtu, gdje ih je prije, 80 godina živjelo 85%, i sad ih ima 16%, a to je zapravo naselje sa najvećom koncentracijom hrvatske populacije u Boki Kotorskoj. Možete reći, s obzirom da je to nekoć bilo i geopolitičko i dan danas u neku ruku bitno područje, odnosno teritorij, s obzirom i na prijašnje primjerice, ja kad sam bio na grobu Kotor, vidio sam razne grobove do austro-ugarskih oficira, Austrijanaca, Njemaca, onaj čuveni sarkofag što stoji gdje su pogubljena pobuna kad je bilo Mornara 1918. trojica Hrvata i jedan Čeh, pa primjerice niz drugih žrtava koje su i zataškane i zanemarene. Zašto je danas izuzetno teško, primjerice u Boki Kotorskoj, njegovati kulturnu baštinu u kontekstu, dakle, zašto, ukoliko je izuzetno teško danas to kužno ime hrvatsko, zašto se bar ne pokuša kroz kulturu, znači očuvati slikarstvo, umjetnost, bokeljsku književnost, pomorsku tradiciju? Zar doista ne postoji nikakvi načini i mogućnosti da se osnuje možda nekakav institut, možda nekakva udruga koja bi bila isključivo posvećena brizi o kulturnoj baštini Hrvata Boke Kotorske i hrvatskog naroda samim time? To sve što ste kazali bi bilo potrebno, to je sve jedno optimalno rješenje. Međutim, to jednostavno nije izvedivo zbog nekoliko razloga. Prvo,
tijekom proteklog vremena ove dvije Jugoslavije, pogledajte tijekom Domovinskog rata, etnička elita ili intelektualna elita Hrvata u Boki Kotorskoj je izbjegla, iselila se. Oni koji su ostali ili su prihvatili subetnonim, odnosno regionalno ime Bokelji kao subetnonim, ili su jednostavno zatajili svoj nacionalni identitet. Dakle, nema intelektualne snage za to. Drugi čimbenik bi bila Crnogorska država, koja bi bila za to zadužena. A ona u ovom trenutku, ono što ih čini, čini na crnogorski način. I taj fenomen kulture nije dovoljno obrađen, jer nalazi se u funkciji asimilacije. To je, mislim, u Europi jedinstvena pojava. Hrvata nestaje, ali njihova kulturna baština, govorimo o Boki Kotorskoj, zauzima više od 50% ukupne kulturne baštine države Crne Gore. I sad država Crna Gora, nakon osamostaljenja, kad se predstavlja svijetu kao država sa svojim povijesnim nasljeđem, sa svojim kulturnim identitetom, sa baštinom, onda ima premalo vlastitoga etničkog materijala koji bi pripadao narodu Crnogoraca, nego onda u svijetu se predstavlja sa baštinom Hrvata u Boki Kotorskoj, krijući pri tome hrvatsko ime i činjenicu da je to baština nacionalne manjine. I sad kad kažemo crnogorsko primorje ili crnogorska kultura u Boki Kotorskoj, sad je tu za strance dvostruka igra. Kod njih narod i nacije na engleskom jeziku se poistovjećuju, a kod nas znademo da su to dvije različite kategorije i to je proces također borbe za kulturnu baštinu i jednog državnog projekta, pa se može govoriti i o crnogorizaciji. Dok su ranije Hrvati bili u Boki Kotorskoj izloženi srbizaciji kroz jugoslavenizaciju, kroz to jugointegralistički koncept ili projekt iza kojega je zapravo bio srpski jezik i velikosrpski projekt i kroz jezik Vukova, krilatica Srbi svi i svuda. Sada vrši se crnogorizacija i to je novi moment na koji moramo upozoravati. I mi u Hrvatskoj, crnogorske kolege i oni sami bi tamo u državnom vrhu trebali shvatiti da to nije dobar put za bilateralne odnose i za čuvanje manjine. Konačno, od države Crne Gore ovisi hoće li opstati hrvatska manjina u Boki Kotorskoj i u cijeloj Crnoj Gori. Ili neće opstati. I ako se ovakvim putem nastavi, ako se tu manjinu ne zaštiti, pa se osnuje ovo što ste vi govorili, onda i ona će nestati. U ovom trenutku imam osjećaj, nadam se da nisam u pravu, kako crnogorska država ne forsira asimilaciju na starinski ili raniji način, ali joj se ne protivi. Međutim, u sferi kulture, interpretacije povijesti i same činjenice da Boka Kotorska predstavlja povijesni kontinuitet i entitet sam za sebe, koji ima vlastitu povijesnu memoriju i vlastiti povijesni razvoj, dakle, da to Crnogorci zanemaruju kako bi afirmirali svoju državu u jednom novom kontekstu, nezavisno od one klasične Crne Gore za vrijeme vladike Njegoša i prije nego što je došlo do jedinjenja, a zanemarujući ili zabacujući im obavijesti u svojim udžbenicima da je zapravo Crna Gora sa Bokom Kotorskom ujedinjena 1964. Da je sve do tada Boka Kotorska bila poseban, ne samo politički, nego svakako povijesni, društveni i kulturološki entitet. I to je moment također koji moramo i stručno obrađivati, jer ako šutimo, a knjige se objavljuju u najnovije vrijeme u Boki Kotorskoj, da Hrvata zapravo tamo nije bilo nikada, dakle, javlja se novi vid antihrvatskog raspoloženja u znanosti kod jednog djela intelektualaca, dok naši šute, a tamo nema zapravo ni puno ljudi koji bi mogli odgovoriti stručno, mi bismo s ove strane u matičnom narodu u ime povijesne istine i dobrosusjedskih odnosa
trebali progovoriti o tome kao o štetnoj pojavi koju mi ne možemo zaustaviti, zabraniti, ali ju može Hrvatska država ukoliko želi sa Hrvatskom dobre odnose, a želi ih jer smo lani potpisali sporazum o zaštiti manjina. Mi, Crnogorska u Hrvatskoj, a oni Hrvatskoj.